Dakle, poštovani gledatelji, nalazimo se u elitnom hotelu u centru Prešova u kojem se održava King of Europe, to je 5. runda, ali tako? 5. runda King of Europe natjecanja u driftu. I sad ćemo vam pokazati, samo malo, elitni smještaj, MTV Cribs, dakle, kako ti zoveš, čovječe Boži? Dakle, ovo je soba 707, ovo je soba 708, a neću vam točno pokazati šta je unutra, dakle krenimo unutra. Sa vaše, samo malo, dakle, svjetlo, naravno ne radi. Ovo je antikni namještaj iz 18. stoljeća. To je, Staljin je u ovome držao svoje odjeće. Bojim se uopće otvoriti. Odemo li malo dalje? Ali radi svjetlo. Ali treba imati grif. Dakle, odemo malo dalje, elitna soba. Molim vas, pogledajte. To je iz botaničkog vrta. Ne, to je Leninov botanički vrt bio. To je njegov uradak. Njegova žena je svojim rukama ovo plela. Sorry. Imamo Big Screen TV plazma 16:9. Molim, pogledajte plazmu. Vrtašica laganim pokretom ruke se pritvaraju. Naravno ne mogu se zatvoriti, a nema veze. Pogledi na Prešov i Cementaru i Čeličanu neku. I tu dole, čekaj, ono cigo provaljuje. Ne, nema veze. Elitna lampa, molim, pogledajte lampu. Elitna lampa s žaruljom na hero. To. Ovo je antena za televizor, pretpostavljam. Uzorak. Cvjetni. Da bude sa sobom. Cvjetni uzorak da bude u pasentu. Dakle, u pasentu. Utičnica, molim pogledajte utičnicu. Evo. Utičnice, to su visoki sigurnosni standardi, uvjeti. To je sve po presu. To je ISO 10.000. To još uopće nije došlo u Europu. Uopće još nije došlo u Europu. Nema. Ali najbolji dio, tek još niste vidjeli. Dakle, samo ovo, da vidim ili imam ja grip za ovo. Moraš držat. Moram držat. Gore držat. Nemam ja taj grip. Evo, radi. Dakle, najbolji grip. I onda lagano ulazimo u, džakuzi. Džakuzi, spa. Imamo spa u sobi. Sad pogledajte, molim vas, spa. Dakle, ušli smo u spa. Ovo je, to je, ne znam šta je to. To je za vješanje veša, vjerojatno. I to je moderni jedan uzorak na kojem... 3D model koji se okreće u svim smjerovima. To je 3D sušilica zapravo. Da. 3D sušilica jer možeš staviti ovdje, pa ovdje. Nešto mi skoro otpalo. Dakle, pipa, to ne curi, to je inače skroz okej. Ali dobro, topla je voda, bar. Džakuzi kada, mehurići. Kad prdneš. Misliš da se primijeti na kameri koliko je duboko? To, vidi se na kameri, molim pogledajte koliko je duboko. Ja stavim cijeli unutra. Instalacija. Umjetnička. Ovdje, molim vas. I sada, ne, prvo WC. Nemoj žurcat. WC, higijena. Na nivou. Plastične ove, šalteri za djecu, ovo da se ne može. Ne, to je poziv u pomoć. Nemoj da to stiskati, ne želim da mi netko dođe. I onda imamo lagano specijalni steš ormarić. A ne, to je ventilacija. To je ventilacija, klima anlage, molim lijepo, evo, to su, inače, tu otvoriš piva curi s druge strane. To je, ne, tu piva ide tuda i tu s ove strane tu hlađenje, lijepo ovo i otvorimo led i to. Znaš, sve to ima gore, ovo ventilacija, ovo gore, to je specijalna tapeta takva, to nije inače, ne pušta voda, samo je tapeta takva. To je taj uzorak. Sad možemo otići, možemo je pogledati, odmah u ormare. Daj ti otvori.
Dobro, nema nikog unutra. Tapete su i unutra, dekor. Ali tapete, dekor. Dekor. Majko moja. To je to. Nekakve su vješalice sve. Mrlje nisu krvave. Da vidimo, evo, Goran je upravo upalio svoj LCD plazmu upalio, 16.9, idemo vidjeti šta ima na televiziji. I normalno čuje se surround odmah. Kako surround radi? Vi to na kameri uopće ne možete sebi doživjeti, jer takva je kamera da to ne može uopće registrirati. Evo gledamo piratske snimke. Slika i pol. Kužiš, mislim to je... A gle zavise, molim te pogled zavise. Kakve zavise? Ovo je nevjerovatno. Ovo Full HD. Ovo je nevjerovatno. Javit ćemo se, ovo je Full HD. Molim, Full. Buraz, a gle vuku kegle za pivu. To će sutra biti direktan prijenos. To će biti to, ajmo sad bježi odavde, dosta ste gledali MTV Cribs.